Hvala dragome Bogu, evo, što smo se ovdje našli na ovoj tribini. Zahvaljujem se onim ljudima koji su i institucijama koje su me ovdje pozvale. Ja sam za ovu moju noćišnju tribinu predložio nešto što je danas potrebno, prije svega o tome je potrebno govoriti samim muslimanima, to je tema pobožnost kao odgovornost. Pobožnost kao odgovornost. Šta to znači zapravo? Jel? Kad pročitamo prijevod Kur'ana, recimo od prve do posljednje stranice, mi vidimo da je pozicija Kur'ana da stvorenja, sva stvorenja, sve svjetove praktički, jel, stavlja u poziciju pobožnosti prema stvoritelju ili Bogu. U poziciju ubudijeta ili neke vrste, dakle, robovanja prema Bogu. U najširem, recimo, zvijezde, mjesec, sunce, vidljivi svjetovi, nevidljivi svjetovi. Kroz Kur'an njihova je pozicija na neki način doznačena, označena kao pobožnost. Ali na način da je to ta pobožnost koja nije iz slobode kad se tiče, jeli, ovih svjetova koji nisu ljudski svjetovi. Ljudska pobožnost proističe i iz ljudske slobode. To je ta razlika. Ja ću noćas naravno ovdje govoriti o ljudskoj pobožnosti. O tome šta je u Kur'anu detektirano da su ljudi dužni prema svome stvoritelju. Ima veliki broj mjesta u Kur'anu koja praktički pitaju naprosto i kod čovjeka pobuđuju svijest o pobožnosti. Zašto uopće čovjek da bude pobožan? Zašto svijest o Bogu? Pa je i sama svijest o Bogu onda tu objašnjena na način da čovjek se dovodi u poziciju potrebe da bude zahvalan. Hafiz nam je sada proučio na jednom od ovih rekata da je Ibrahim a.s. bio šakiren li en umih, zahvalan na Božijim blagodatima. Ta zahvalnost proističe iz slobode Ibrahim a.s. odnosno i kod nas, kad smo zahvalni Bogu na njegovim blagodatima, to je pozicija šukra. Od nas je to pozicija zahvalnosti, a prema Bogu ide to kao pobožnost, kao naše praktički priznanje Boga. To je vrlo zanimljivo. Izniman je položaj, naravno, čovjeka kroz Kur'an i čovječanstvo. Imamo jednu alineju Kur'ana gdje se posve jasno na to ukazuje. Este izbila velekad karemna beni Ademe. Mi smo počastili čovječanstvo. Mi smo počastili čovječanstvo. Počast smo mu ukazali. Svem čovječanstvo je ukazana počast. Ve hamelnahum fil berri vel bahri. Mi smo čovječanstvo raširili kopnom i morem. Sve čovječanstvo ovdje su sve vjere obuhvaćene praktički. To je vrlo zanimljivo. I sad, taj, dakle, iznimni položaj čovjeka i čovječanstva. Od Boga se traži da se taj iznimni položaj prizna kroz šukr, kroz zahvalnost Bogu. Kroz najobičniju vjerničku zahvalnost prema Bogu. Kad govorimo o pobožnosti, u Kur'anu imamo velike planove pobožnosti i tek u Kur'anu je
kasnije je spomenuto ono što mi znamo kao obredi vjerski ili djela ibadata kao što je namaz, post, zekat, odlazak na hađ i tako dalje i tako dalje. Donošenje kelime šahadeta. Prethodno imaju dionice prethodno u Kur'anu gdje se o pobožnosti govori kao o velikoj odgovornosti. Jer nema pobožnosti bez odgovornosti. Evo ja ću ovdje podsjetiti sve nas na jednu suru, suru En'am. Njezina tri ajeta od 151. do 153. su vrlo karakteristična. Tu se praktički govori o 10 zapovjedi. Kur'an govori tu o 10 zapovjedi. Prva je zapovjed Ella tušriku bihi šeja. Nemojte ljudi smatrati da se išta Bogu može pripisati. Bog je jedan. To je znači priznanje našega izvora koji nas je stvorio, priznanje vječnoga temelja ovoga svijeta, priznanje neprolaznog temelja svega, stvoritelja Halika. Na prvom mjestu je to. To je u osnovi svake pobožnosti. Kao što je u osnovi svakog straha, strah od smrti, tako je u osnovi svake istinske pobožnosti vjera u Boga. Vjera u Boga. Evo ovdje ova sura En'am 151. ajet odmah to spominje. Ella tušriku bihi šeja. Bog je jedan. Praktički ovo znači ljudi smatrajte da je Bog jedan. Na drugom mjestu odmah odgovornost. Na čemu će se vidjeti ta naša vjera da je Bog jedan? Hoće li to biti neka apstrakcija? Nekakva, recimo, akademska rasprava? Nekakva rasprava koju ćemo mi u formule neke prevesti, matematičke i tako dalje. Kur'an je više da ne idemo takvim putem, nego da krenemo putem odgovornosti. Odmah na drugom mjestu, druga zapovjed Božja je vebil validejni ihsana. Roditeljima, majci i ocu. Činite ihsan, dobročinstvo. Odmah nakon vjerovanja u Boga je to spomenuto. To je druga Božja zapovjed, vidite. Treće je zabrana čedomorstva. Vela taktulu evladekom. Ne ubijajte djecu svoju. Sve spada u pobožnost, ali kao odgovornost. Pobožnost kao odgovornost. Četvrto je vela takrebul fevahiše. Ne približavajte se bludu i razvratu, ma kakav da je. To je znači očuvanje sad porodice. Ovo četvrto je pobožnost na način odgovornosti prema porodici. Pobožnost na način odgovornosti prema porodici. Jedan mufesir, Ismail Haki Burusavi, kaže gdje se raširi blud, raširi se i ubijanje. Gdje se, kaže, raširi blud, zinaluk, nemoral, raširi se i ubijanje. Mogli bismo o tome malo i razmisliti iz ovog našeg vremena. Dalje, peta zapovjed od ovih 10 zapovjedi Allahovi Dželašanuhu je vala taktulu nefse, ni jednog čovjeka ne smijete ubiti. Ne smije se ubiti ni jedan čovjek. Ovdje nije rečeno muslimana nemojte ubiti. Nego ni vala taktulu nefse, ni jednog čovjeka ne smijete ubiti. Ni kršćanina, ni jevreja, ni budistu, nikoga. Imaju sudovi kad je neko zločinac, kad je neko i tako dalje. Raznih je vrsta kazni na svijetu, ali ovdje se svakome, Kur'an ovdje obraća svojim sljedbenicima, ali onima koji prihvataju Kur'an za svoju knjigu, kaže se vela taktulu nefse, nemojte ubiti nijednog čovjeka. Dalje, šesto je zaštita imetka. Sve ovo pobožnost praktički prije ovamo namaza, prije zekata, prije odlaska na hađi, jeli, prije pretpostavke za istinsku pobožnost, ali kroz razbuđivanje odgovornosti. I šesto je zaštita imetka obespravljenih.
ili na ovom mjestu vela takrebu male lijetini, nemojte se ni približavati i metku siročeta ili općenito obespravljenog, ni približavati. Na drugom mjestu se kaže, možete, ali s ciljem da unaprijedite to, da ta glavnica i to sve bude veće. Na drugom mjestu. Sedmo je naredba o etičkom poslovanju, sedma Božja zapovijed. Ve euful kejle vel mizane. Pravilno mjerite i na litru i na kantar i pravilno mjerite svojim umovima, jel? Odgovorno mjerite. Pa prolazno je to što mislite da ćete. Ono. To je prolazno. Pravilno mjerite. Osma zapovjed je odvažnost izricanja. Vraća se ova osma zapovjed na naše riječi. Ili moramo biti pobožni u riječima na način odgovornog upotrebljavanja riječi naše. Da danas koliko smo mi samo, sjetimo se koliko smo govorili i koliko je to velika blagodat što možemo da govorimo. I bili smo na ulicama, bili smo svak na svom poslu i nismo praktički ni svjesni koliko smo mi riječima tima postigli danas i zadovoljstva proširili ovim svijetom. I ovdje se kaže, iza kultum fadilu, kad govorite, kad svjedočite, kad izričete nešto, nek to pravedno bude, stanite uz pravdu ili kad svjedočite na sudu, pravedno svjedočite. Sve odgovornost. Pobožnost znači kao odgovornost. To je vrlo zanimljivo. Deveta Božja zapovjed ovdje je one ugovore koje smo s Bogom sklopili, a mnoštvo je toga. Sve ovo naprijed. Treba ispunjavati vebi ahdillahi eufu. Ugovore s Bogom koje čovjek sklopi, treba ispunjavati. Jer to je onda i dobro po čovječanstvu. I na desetom je mjestu sve ovo se praktički naziva jedan sirati mustekim. Ve enne hada sirati mustekima fettebi uhu. Ovo je, evo, kaže dragi Bog Đelešanu, kaže Allah Đelešanu, ovo je moj put i ovo čovječanstvo, eto, slijedite ga. Nema tu ništa, ništa teško nema. Ovih 10 zapovjedi, one su u različitim varijacijama date još i u, osim u ovoj suri El-En'am, date su i u suri 17. Ali Isra, ali i na mnogim drugim mjestima u Kur'anu. I ovo je praktički pobožnost kao odgovornost. Pobožnost kao odgovornost. Mi moramo biti odgovorni. Nije vjera u Boga abstrakcija. Nije vjera u Boga hobi. To za sobom povlači odgovornost. Evo vidjeli smo pa roditelji, pa djeca, pa porodica, pa okolina, pa riječ, pa imetak, pa to vrlo zanimljivo, jel? I sve ove 10 zapovjedi u različitim varijacijama kroz Kur'an objavljene su prije nek što je došla naredba o namazu, o zekatu, o Ramazanu, o hadžu, sve to prije objavljeno. Praktički je ovo preduvjet. Preduvjet. Imamo i mišljenja da je u Tevratu i Zeburu ovih 10 zapovjedi objavljeno Musa alejselamu, Davud alejselamu, u Inđilu Isa alejselamu i tako dalje. Znači, ovo je srž pobožnosti ili vjere u Boga. Srž pobožnosti i vjere u Boga. Sada bi da se usmjerim prema onom što mi znamo u našem kolokvijalnom jeziku kao ibadet. Ono što znamo kao ibadet, dakle namaz, post, zekat, odlazak na hađ, davanje vitara i tako dalje i tako dalje. Mnoštvo je toga i sve su to darovi, sve su to te naredbe koje su nekad strogi farzovi, nekad su vađibi, nekad su preporuke i tako dalje, mendubi, mustehabi. Sve su to darovi, sve tu je vjera puna. Praktički lijepih ohrabrenja da ljudi budu dobri.
I kroz Kur'an imaju tri riječi, često se ponavljaju tri riječi za pobožnost. Jedna je bir, el bir. Ona doslovno znači ono što naš narod na ulicama, u mahalama, u selima, koje je obilježila islamska kultura i civilizacija, što naš narod kaže pobožnost. Imamo na jednom mjestu kad se spominje bir u Kur'anu ili pobožnost, odma se zahtijeva da ne smije biti formalnosti u vjeri, onog formalizma. Pa se kaže u suri El Bekare, ste izbila lejsel birre entuvelu vođuhekum kibel el mašri kibel magrib. Nije dobročinstvo u tome da vi sad formalno okrećete lica negdje istoku ili zapadu. I onda se pobraja šta je bir. Šta je istinska pobožnost? Pa evo ja sam to ovdje prema tom ajetu i donio. Vjera u Boga, iman billah, to je pobožnost. Pa onda vjera u budući svijet, el jeumul ahir, u budući svijet. Teško je naravno nama dok smo na ovom svijetu, teško je jekin postići potpuno vjerovanje, bezuvjetno, bez ostatka u onaj svijet. Jer ovaj nam se svijet čini toliko velik da se pitamo gdje će stati onaj svijet, gdje je to. Drugo, zanese nas svakodnevica, naš trud u životu da steknemo za sebe, za djecu, da steknemo slavu, da steknemo itd. I onda se zaboravlja taj budući svijet. Ali se ovdje on spominje kao dio pobožnosti, ali kao odgovornost, jer na onom svijetu je i sud. Sud. I ovaj svijet praktički ima smisla samo ako ima onaj svijet. Jedno poravnanje sa jednim jedinim sudijom, Bogom Đerlešanom i tako da. Potom vjera u duhovne civilizacije ili meleke, ili melaike, vjera u Božije knjige, el kitab, sve se to nabraja šta je bir istinski. Zatim vjera u Božije poslanike i odmah potom odgovornost prema kome? Ve atel male ala hubihi, davati svoj imetak, mada ga i volimo i mi, jeli? Davati ga kome? Pa je pobrojane kategorije, dijeliti ga, dakle, s draga srca, premda ga volimo, jeli? Da je mjerimo koliko će nama ostati i tako dalje, ali ovdje se traži davati ga, dijeliti ga s draga srca. Pa onda prvo kaže bližnjima, zevel kurba, dakle, i rodbina i bližnji. Bližnji, može biti i komšija bližnji. Ma koje da je vjere, komšija koji poštuje nas i mi trebamo poštovati njega. Ili kad ga mi poštujemo i on će poštovati nas i tako dalje. Na drugom su mjestu siročad, Elijetama. Kur'an polazi uvijek od nekog onoga društva. Uči Kur'an ljude za idealnim društvom, gdje nema sirotinje, gdje nema onaj bolesni, gdje nema invalida, gdje nema slijepih ljudi, tako dalje. Eto, ima o tome naznaka tamo. Ali često nas Kur'an vrati na realni svijet, realni život. Pa je ta el je tama, njima isto dijeliti. To je bir, to je pobožnost. Ali sve to kao odgovornost, znate. Pobožnost povezana sa odgovornošću. Da se, dakle, i ta loše stanje sirotinje popravi. Odgovorno popravi. Onda el mesakin, siromasi. Na mnogo mjesta siromah je u Kur'anu povezan s hranom. Ta'amul mesakin. Siroma na mnogo mjesta odmah u Kur'anu hrana. Siroma mesakin ili miskin, ta'amul mesakin, ta'amul miskin, hrana. To mu je osnovno. To je izbjeglice danas kad gledamo. Sad sam ja, kao vjerovasno i vi ste imali mogućnost, kad sam krenuo na Akšamu, u ovu divnu džamiju, Carevu, vidio sam vijesti u Grčkoj, onima izbjeglicama, muslimanima, ima i 50.000, dijele im hranu, znate. Svi su oni miskini. I plus Ibnu Sebili, putnici. Onda odmah Kur'an u bir ovdje na ovom mjestu stavlja putnika, toga namjernika.
putnik, namjernik, jel, on krene i njemu davati. Onda prosjace, esa ilin, i to je spada u bir, u pobožnost, kao odgovornost, dakle, kao odgovornost. Vafir rikab, zatočenim ljudima, robovima, dužničko robstvo zapali, i tako dalje, i tako dalje. Toga ima. Mi mislimo da nema, ima. Pa čak i po najluksuznijim, dakle, hotelima imate roblje bijelo, ne dopušta nam ovaj lijepa scena džamijska da o tome govorimo, ali imate takozvano bijelo roblje ili na engleskom kažu human trafficking, gdje se odvija trgovina ženama, trgovina muškarcima i tako dalje i tako dalje. Vel ijadu bila da nas dragi Bog sačuva i da nikad u to niko naš i ni mi ne padnemo, niti da smo aktivni učesnici u tome, niti pasivni. Pa onda dalje imate sve što spada u bir, obavljati namaz. Vidite, tek sad namaz. Naravno, namaz je stup vjere, namaz je vrijedan, namaz je važan, ali prethodno, kad ovo ne ispunimo, nelagodno se osjećamo na namazu, nelagodno. Pa onda davati zekat, vel mu fune bi ahdihim i da ahedu, ispunjavati obaveze i ugovore, ispunjavati ugovore. Vidite, danas je katastrofa po svijetu što se tiče ugovora. Ugovori, praktički, dugoviti između. A ovdje, to su jednostavne, su to pobožni napuci ili pobožni savjeti kroz Kur'an. Jednostavni, povezani uvijek s odgovornošću. Ispunjavati ugovore. I na kraju strpljivost. Strpljivost spada u pobožnost. Strpljivi ljudi, sabirun, fil besa i ve dara i ve hinel bes. Kako šta život nanese biti strpljiv? U teškim situacijama, vidjeli ste prije 2 godine poplave, pa prije 20 i nešto godina rat. Sve se to ovdje ovo troje spominje. Sabirun fil besa ve dara ve hinel bes. I nikad ne znamo šta može doći. I sve su to od nas se traže. Pobožni odnosi, ali kroz odgovornost. Druga riječ kroz Kur'an za pobožnost je takva. Vrlo važna kur'anska riječ. Takva znači bogobojaznost. Ono što je naša stara ulema prevodila kao bogobojaznost. To doista jest tako. Da smo mi uvijek svjesni dragoga Boga u svim situacijama. I na trećem mjestu je ihsan, ili dobročinstvo. Bir znači pobožnost, takva bogobojaznost, ihsan dobročinstvo. Sad se polako približavamo dalje, dakle, onom što mi, inače, što se u običnom životu razumijeva kao pobožnost, a to je čuvanje namaza, čuvanje posta, davanje zakata, otići na hađ i tako dalje, izgovarati kelime i šehadet svaki dan koliko možemo, jel? Ja bih ponovno podsjetio, prije nego što su ti farzovi nama objavljeni, bio je mekanski dio Kur'ana. Mekanski dio Kur'ana je Allah Đerlešanu objavio Muhammedu al-Islamu preko Meleka Džibrila od 610. do 622. godine, praktički 12 godina. 12 ili 13 godina. Mekanski dio Kur'ana. I šta se događa tu? Mi kao da imamo sljedeće. Ljudima se razbuđuje vjera. To mekanskim muslimanima, maloj zajednici. Ali dolaze i oni mušrici, znate, pa to slušaju. I svim se to ljudima, jeli, govori. Ima Bog, ali se na jednom rekne ima i sirotinje. To je vrlo karakteristično za mekanske sure. Pa se kaže opet, ima Bog, ali ima i prosjaka. Pa se kaže, ima Bog, ima i robova. Pa se kaže, ima Bog, sve su to mekanske sure. Ali kaže, ima obespravljeni, mahrum.
Pa ima Bog, ali ima i oni ubogi. A il, uboga sirotinja, ono što naš narod rekne. Kako sad shvatiti te mekanske sure? Evo, ovdje vas ima na ovoj tribini mladih. Ja vam preporučujem prijevode Kur'ana da vidite ovu muđizu iz mekanskih sura. Dakle, uči se ljudi naprosto onom što je naslov ovoga noćesove moje besjede. Pobožnost kao odgovornost. Vjera u Boga mora biti nečim dobrim dokazana, pokazana, dobrim djelom. I to mekansko društvo imalo je mahruma ili obespravljeni, imalo je slijepih ili slijepih ljudi, treba im pomoć. Imalo je fukara, sirotinje, imalo je mu'ter, kranje bijede, imalo je rikab, zarobljenika, imalo je usara, ratni zarobljenika i tako dalje. Sve njih uzima Božja riječ u zaštitu. Ali kako? Preko koga? Preko onoga ko prihvati vjeru u Boga. Ona zajednica, dakle, ili oni ljudi, a to je otvoreno za svakog, nije vjera u Boga samo za odabrane. Svako ko je prihvati vjeru u Boga, to je njegova vjera. I onda se odmah stavlja u djelokrug njihove odgovornosti ove, rekao bi, socijalne kategorije stanovništva. I ovdje je Kur'an na ovim mjestima je jako naglašano socijalnim porukama. Naglašano šalje te socijalne poruke oko segmenata čovječanstva koji su tu, u našem susjedstvu. Praktički, Meka se ponavlja, Medina se ponavlja, a svaki grad danas to ima. Sve ove kategorije koje pobraja Kur'an. Sve. Mi znamo onu suru koja se zove u Kur'anu El Ma'un, ona je 107. Ereite levi u kezibu bid din. Jesi li ti, kaže Muhammed, vidio ko niječe sudnji dan? Ko ne vjeruje u sudnji dan? Sudnji dan je, kao što znate, u imanskim šartima jedan od šartova. Ili omul ahir, ili sudnji dan, eddin. I odmah se kaže, odmah, fezali kellezi jedu uljetim, onaj niječe čovjek, sudnji dan, koji otjeruje siroče sa kućnog praga, otjeruje, bagateliše ga, jel? To je vrlo zanimljivo. Uz ove šarte imanske, zato ponavljam još jednom, nije to abstrakcija. Nisu temelji vjere islama abstrakcija, nego uvijek pozivaju na odgovorno dobro. Odgovorno dobro. Odgovornost. Vela je huddu ala ta'amil miskin. Taj, kaže, ko ne vjeruje u onaj svijet. On se toliko osilio da on može toliko biti bahat. Bahat. Da tjera siromahe ispred svoje kuće. I neće da im da hranu. A on je ima. Neće da im da hranu. To je dakle čitav jedan plan Kur'ana, rekao bi, jedno divno, predivno, predivni ružičnjak Kur'ana koji sve ovo, na ovo nas podsjeća. Sve na ovo podsjeća. Polako. Pa kao kaže, polako ti čovječe, ali pogledaj. Ima li to gdje da tvoja pobožnost da rezultat? Da rezultat. Vrlo je zanimljivo da u onim pobožnim dijelima, kao što je recimo post ili određeno davanja, recimo kao zekat, sadekatul fitr, tako dalje, Kur'an propisuje ko ne može te ibadete vršiti kompenzaciju. I to se zove kefaret. Ali koga nalazi za objekte kompenzacije? Siromahe, sirotinju, obespravljene, marginalizirane ljude, kategorije stanovništva i tako dalje. Tako da imamo na mnogo mjesta, recimo na jednom mjestu se kaže alelazine juti kunehu fidjetum tamu miskin. Ko ne može da posti, ko doista post teško podnosi, ne može nikako. Neka da hranu siromasima.
I ovdje vidimo pobožnost, ne da joj Kur'an da ona postane abstrakcija, nego je ohrabruje taj čin pobožnosti da on postane konkretno dobro. Konkretno dobro. Dopustite mi sada da nešto kažem o etičkoj odgovornosti u pobožnosti. Etika. Mi smo danas svjesni, o tome trebamo govoriti, ali trebamo govoriti na odgovoran način, stanja muslimana u svijetu. Džemati jedni potpuno razaraju druge džemate, nekad, nažalost, i bombama i tako dalje. Nekad ima ljudi koji to rade i misle da rade iz pobožnih motiva. Kad o ovome govorimo, moramo birati riječi i kaže jedna fina muslimanska, klasična, stara izreka, kad govorimo o nekom problemu, ne smiju naše riječi izazvati još veći problem od toga o čemu se govori. Nego moramo lijepim primjerom pozivati da ne dolazi do toga. Kur'an na mnogo mjesta, kod ibadeta, kod namaza, posta, zakata i tako dalje, poziva da tu ne bude ni faka. Ne smije tu biti dvoličnjaštvo. Da se čovjek drugčije pokazuje u kući, drugčije na čaršiji, drugčije kad je sam, posve i tako dalje. Ima etika vršenja pobožnih dijela. Etika da su riječi i dijela naša istovjetni. Da nisu u koliziji. Posebno je, jel, u Kur'anu se posebno osuđuje ono kad se neko razmeće pobožnošću. Odmah to nije pobožnost. Jura une nas je. Pokazuju se ljudima, kažeš, da su pobožni. Ima jedna bosanska izreka, u pobožnost spada ne razmetati se pobožnošću. U pobožnost spada i to da se ne razmećemo pobožnošću. Da nađemo mjeru, jel? Mjeru. Pa ima i kroz Kur'an i kroz hadis, kad se dijeli imetak, kad se... Može se nešto javno podijeliti. Allah nije ten, jel? Ali može nešto i da ne vide drugi ljudi. Da smo to, jel? Sirren dali, jel? I tako dalje. Tako da se ova etika ili etička odgovornost u pobožnosti mnogo naglašava kroz Kur'an. Na jednom se mjestu čak kaže da se mogu uništavati i badati ako čovjek se razmeće pobožnošću i hoće da bude primječen na nepošten način, jeli da je on pobožan. Kaže, la tubtilu sadekatikum bil menni vel eda. Nemojte uništavati vaše zakate time što prebacujete. Vidi, ja mu dao, a on to i to radi sa tim. Ili, tako dalje. Nemojte batil od toga činiti. Nemojte to uništavati. To je sad čitava jedna nauka izvedena iz Kur'ana o ahlaku ili o etici kod pobožnosti. Dalje, vrlo je važno ovdje progovoriti nešto i o estetici u našoj pobožnosti. Estetika. Mi također danas vidimo da ima naprosto pošasti neke. Muslimani ponekad, i kad smo tu u intimi svojoj, o tome trebamo razmišljati. Na najljepši način prevazilaziti to. Muslimani nekada, islam pokazuju danas kao strašnu stvar. Kešej in muhifin, kako na jednom mjestu kaže Karadavi. A to nepotrebno je to. Pobožnost nije sila. Pobožnost nije bahatost. Pobožnost je radi Boga. Tako da se u Kur'anu na nekoliko mjesta, recimo, govori o estetici pobožnosti, estetičkoj odgovornosti, o to da pobožnost ta naša bude lijepa. No kako nam je lijepo Hafiz učio noćasvo. To spada u teđvid Kur'ana, u ukrašeno praktički uljepšano učenje Kur'ana. Estetika u tom zvuku. Pa se kaže za obavljanje namaza, vela teđher bi salatike, ne deri se u namazu. Ne derte se u namazu. Nemojte, pa Bog čuje. Ali isto, vela tu hafid biha, a nemojte ni prigušivati namaz skroz.
glas, onaj, da ga baš sad skroz prigušujete. Vebteg i bejne velike se bila. Nađite mjeru između toga dvoga. Mjeru. Nađite mjeru između toga dvoga. Vrlo zanimljivo, jel? Mi danas smo svjesni ti, to naprosto, jel, zavladalo je toliko to medijsko, rekao bi, deranje o islamu i tako dalje, svađanje. Neće to dovesti, znate, onaj, to, ako uzmemo u vidu one kriterije što smo se ovdje njih na početku sjetili, neće nas to dovesti do dobra. Naprotiv, treba ići za onim kuranskim pozivom. Bil ud'u ila sabili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene. Pozivaj putu svoga stvoritelja, svoga gospodara. Mudro, bil hikme, mudro. Vel mev'izatil hasene, lijepim savjetom. Lijep savjet nikad ne može doći kod decibele neke, 10, ne znam koliko decibela, kroz deranje. Ne može. Ne može. Dalje, vrlo je zanimljivo da na jednom mjestu, imajući u vidu ovu estetičku odgovornost prema pobožnosti, na jednom mjestu Kur'an govori i o tome da se lijepo nagizdamo, lijepo, dakle, onim propozicijama našega ahlaka kad obavljamo namaz. Pa se kaže u suri Al-A'raf, 31. ajet, ja beni Ademe, hudu zinetekom inde kulli mesdžidin. O sinovi Ademovi, o čovječanstvo, kad god na, jer ovdje se obraća Kur'an i dragi Bog i muslimanskom čovječanstvu. O, dakle, muslimansko čovječanstvo, kad obavljate namaz, obuste se lijepo, čisto, lijepo. Ljepota nije suprotna, znači, po božnosti i tako dalje. Imao sam, znači, u vidu jednu tu potrebu da noćas o ovome progovorim, da nas sve na ove lijepe savjete Kur'ana i naredbe Kur'ana podsjetim. I na kraju da nam dragi Bog podari da naši ibadeti, naša pobožnost bude samo u ime njega. A kad je u ime njega, odmah će ta pobožnost biti odgovorna i imat će za posljedicu dobro i činjenje dobra. Hvala vam lijepa. Dobri tema za jedan serijal, dobar.